Pozdrav dobri ljudi, u nedavnom videu ste u komentarima pisali vaše omiljene altcoine, da ih malo pogledamo, da malo vidimo ključne cijene njihove i što se s njima zbiva. Pa kako sam obećao, to ćemo i učiniti, a za početak idemo od Ethereuma. Krenimo. Prvo gledamo dnevni chart za Ethereum i ono što svakako možemo odmah zaključiti kada pogledamo ovako cijenu Ethereuma, da Ethereum izgleda prilično dobro. Kao što možete vidjeti ovdje nije uspio, odnosno na kratko je probio tih 2700, dakle ova gornja žuta linija što smo označili kao izrazito važna cijena, izrazito važan otpor. Na kratko je samo probio, no nije bilo dovoljno snage, no ostao je u ovom kanalu. Dakle, još uvijek je ostao između 2400 i 2700, što je itekako pozitivan znak. Ono što još možemo uočiti ako prebacimo sada na tjedni chart, htio sam vam pokazati sljedeće. Ako malo bolje pogledate ove svijeće, vidjet ćete da imaju gore velike vikove ili ti fitilje. Dakle, pritisak jest bio, ali što nam već ova tu svijeća pokazuje? Pokazuje nam da i dalje bikovi pokušavaju gurati gore. Dakle, imali smo 3 pokušaja već proboja 2700, no nismo uspjeli. Rekli smo da je to jaki otpor, što nije čudo da nismo uspjeli probiti samo tako, no mislim da će četvrti pokušaj itekako biti onaj pravi, bilo da to bude prema gore ili prema dolje. Ja sam još uvijek bullish za Ethereum i kao što možete vidjeti i ovdje, vidite da svaka svijeća, njeno tijelo završi nešto malo više. Tako da možemo i ovdje povući jednu liniju i vidimo taj pritisak prema gore. Tako da kažem, ja sam još uvijek prilično bullish za Ethereum i neka odradi koliko treba u ovom rangu, tako da uzme zalet za novi potez. Nadamo se gore. Jedan od chartova koji ste tražili i koji bi svakako volio prokomentirati s vama jest Kvant. Vrlo zanimljiva situacija. Ono što je za njega bilo specifično, čisto da se ovako osvrnemo ukratko šta je bilo s njim. Dakle, jedan od rijetkih coina koji je postavio svoje dno još u 2022. godini, još u pravom beru. Ono što je kod njega vrlo interesantno, isto tako da je napravio nešto malo viši vrh sada u 12. mjesecu u odnosu na ono što je bilo u 3. mjesecu, odnosno on je napravio jednom u 12. jednom u 3. mjesecu, ali vidite da to nije neka velika razlika u cijeni. Chart možda koji ne plijeni toliko pažnje, ali definitivno dosta čvrst i dosta dobar. Zašto to govorim? Pa evo ga, ako uzmemo prema Fibonaciju i povučemo od vrha do dna, vidjet ćete da je Kvant odradio iznad 0,5, dakle vidite da je uspio otići iznad 0,5 i onda testirati 0,618, što je sasvim ok, što pokazuje određenu snagu. Dakle, ono što se vidi ovako golim okom, izuzetno važna cijena za Kvant, presudna možemo čak reći, je ova oko $150. Ja sam ovdje povukao znači tu žutu liniju, vidite koliko je puta bila podrška. Tu jedan put 2021. drugi put, onda 2 puta otpor, pa je onda na kratko uspio samo probiti tu cijenu i vidite da već ovdje nije uspio izdržati niti tjedan dana. Evo, ako idemo na zaključnu cijenu, nešto iznad $150 i vidite ovdje u ovom bulu 2 puta pokušaj, ovdje je samo jednom uspio Kvant na tjedan dana, odnosno jedan tjedan završiti iznad 150 i već je idući tjedan bio ispod. To će mu biti glavna prepreka za dalje, definitivno vrijedi pogledati. Kad pogledamo dnevni chart, ono što sam htio s vama svakako još prokomentirati, da Kvant izgleda isto, osim ovo što je po Fibonaciju sasvim lijepo, i vidite da ovdje ima jednu vrlo lijepu strukturu, konstantno radi viša dna, više vrhove, pa malo konsolidacija, korekcijica, vidite opet ovdje i ovdje. I
ako malo bolje pogledate, upravo je našao ovih dana podršku na oko $100 koja se isto dugo povlači, što možete uočiti u mnogo slučajeva. Za sada ovako kvant izgleda sasvim solidno. Nedavno sam dobio jednu opasku u komentaru zašto ne pričamo o XRP-u. Pa eto, nije bilo tada razloga, odnosno nije se uklapao u taj video kada je pisano i sve smo mi to riješili, hvala dragom gledatelju, što me podsjetio na XRP. No ono što bi svakako danas volio izdvojiti i zašto je specifičan XRP, vidite ovo je tjedni chart i ako malo bolje pogledate, XRP je jedan od coina koji je napravio svoj viši vrh u svom prvom bulu, onda je napravio niži vrh u svom drugom bulu, odnosno onom našem prošlom, 2020. i na 2021. I sada je napravio opet viši vrh od ovoga u prošlom bulu, što je dobro, što je prilično dobra stvar. I ono što je još zanimljivo da je uspio u ovoj korekciji koja je nastupila kada je Bitcoin došao do svojih vrhova u 12. i u 1. mjesecu, da je uspio se zadržati na cijenama, odnosno naći podršku upravo na cijenama od prošlog vrha, odnosno vrha iz prošlog bula. I evo ga što možete vidjeti, ova žuta linija, tu sam stavio na vrh, ali isto tako vidite i ovdje neke cijene. Dakle sve ovdje od 1.72 do 1.95 je sve sasvim normalno. I ne izgleda loše, volio bi da je sada trenutno ipak iznad 21 EMA, ali se dosta bori oko nje. Dakle nema jakog odbijanca prema dolje od moving average, što je dobar znak. Dakle, reakcija na moving average je prilično dobra i ako malo bolje pogledate vidite da konstantno su ovdje u pitanju nešto viša dna. Vidite da i ova 21 EMA opet u konačnici ide, još uvijek ima smjer kretanja prema gore, što je prilično dobro. Možemo biti bullish za XRP dok god drži cijene ove između 1.75 do 1.95, dakle da je to sve prilično još uvijek bullish. Idemo sada na jedan novi coin, Virtual Protocol. Tražili ste, htio sam podijeliti njega s vama isto tako, dakle bilo je puno zahtjeva, ja sam odlučio po nekim kriterijima da i možete iz tih chartova nešto naučiti, da budu drugačiji, a i makar nemate taj coin, a isto tako da prokomentiramo da nisu svi na isti kalup. Dakle, Virtual Protocol je jedan od chartova koji ovako na izgled izgleda totalno bullish, znači nagli rast, korekcija do 0.618 prema Fibonacci, dakle iznad 0.5, što je isto tako prilično pozitivan znak. Kao što vidite, ja sam već ostavio ovu žutu liniju od prije, čisto da imam neki orijentir i da vam ne zaboravim nešto reći. Ono što je odlično napravio, dakle odličan oporavak, lijepo je testirao taj 0.618, odnosno došao do 0.618 prema Fibonacci retracementu, ali isto tako ima jedna zanimljivost koja bi u biti ima više toga što bi podijelio s vama, možda se bolje vidi na dnevnom chartu. Izrazito bullish situacija ako malo bolje pogledamo, makar kad prebacite ovo na tjedni, ova tu svijeća s ovim velikim vrhom prema gore nije baš nešto obećavajuće ovako na prvo, ali kažem ne mora biti ništa strašno, jer vidite da kao što smo imali ono kod Ethereuma, isto tako vidite da idu prema gore. Dakle i dalje kupci podižu cijenu gore, što je dobro. No sad ću se ja vratiti na dnevni chart. Ako bi uzeli Fibonacci retracement od ovog vrha od kog je krenula ova, nazovemo korekcijica, možete uočiti jednu stvar, da je u biti Virtual Protocol odlično testirao upravo 0.786, dakle izrazito bullish, i čak je da testira ove cijene oko $1.5 nije ništa strašno. Dakle to bi bilo isto sve izrazito bullish. Sad ću vam pokazati zašto. Vidite da je to otpor bio ovdje već jednom,
da je to bila podrška ovdje. Imamo dosta price actiona upravo oko tih cijena. Tako da i da dođe do toga isto je sasvim ok da dođe dakle na $1,5 što smo rekli da je od ovog dna do vrha prema Fibonaciju, od ovog dna do vrha da je upravo oko 0,5. Dok god je Virtuos protokol iznad cca 1,5, to je po meni prilično bullish. Ako i ostane ovdje na oko 1,95, 1,97, to je onda ultra bullish. Ali htio bih vam isto tako skrenuti pažnju na jednu stvar, a to je kada uključimo RSI. Vidite što ovdje imamo. Na tjednom čartu se ne vidi, ali na dnevnom se vidi. Dakle, imamo takozvani bearish divergence gdje cijena radi više vrhove, ali RSI, odnosno indikator, radi niže vrhove. Evo da vam to, dakle, niži vrhovi, a ovdje vidite da ide viši vrhovi. Više o tome, ako se prvi put susrećete sa tim pojmom, svakako možete pogledati video, stavit ću vam u gornjem desnom kutu gdje sam na primjeru Kaspe radio upravo bearish divergence da vidite kako je to završilo. Ali prije nego idete pogledati taj video, želim naglasiti jednu stvar, da je ovo bearish divergence na dnevnom čartu, a tamo govorimo na tjednom. Na dnevnom ima puno manju snagu i može se dogoditi da recimo korekcija bude puno plića ili čak da recimo sada ovaj idući vrh, da se ovdje resetira RSI i da napravi viši vrh od ovog tu, vidite ovdje, i dakle poništi tu divergenciju i počne raditi opet više vrhove i na RSI-u i na cijeni. Tako da evo, čisto da vam napomenem tu stvar. Ali moglo bi ga nešto usporiti još neko vrijeme, tako da kažem ništa čudno ako bude još tražio Virtuos protokol ovdje malo svoju bazu gradio na ovim cijenama. Dakle, ovo oko 1,88, tu oko 1,90, ajde. Evo možemo to i ovdje ovako pokazati. I naravno druga, kažem ova oko $1,5, ali ako testira nije ništa strašno, dakle i dalje je prilično bullish. I zadnji čart koji bi danas prokomentirao s vama, da naravno video bude u nekim normalnim gabaritima, je Rio. Odlučio sam se za njega, em što je drugačiji, em što nije baš nešto bullish i isto tako eto legenda jako puno komentira na kanalu i ja mu se na tome zahvaljujem i ovim putem. Tako da eto, moramo i tu aktivnost nekako nagraditi, pa makar i nije možda najbolji čart, najbolja vijest, ali evo ga, mislim da bi to bilo fair prema gledatelju, je tako? Ali vjerujem da ima još vas koji još pratite Rio, tako da vjerujem da će i vama biti zanimljivo, a u najgorem slučaju nešto ćete naučiti. Ok, sada da ja vas tu ne zadržavam, ono što na primjer kod Ria nije baš nešto najbolje, to što je recimo, on je za razliku, vidite da zato sam uzeo različite čartove, napravio je viši vrh u 3. mjesecu 2024. dok je sada imao niži vrh u 12. mjesecu prošle godine. Vidite da je ovo tjedni čart, dakle gledamo tu veću sliku, sasvim je jasno, sasvim se lijepo vidi, tako da nema potrebe da prebacujem na niži vremenski interval, budući da i Rio ima već neku povijest. Ono što svakako treba uzeti u obzir kod Ria ili ti Realija jest tih ključnih između 37 i 40 centi cca, što smo, vidite to još od prije označeno ovom zelenom zonom. Evo možemo je malo ovako povući da ide i u budućnost. Uglavnom to je bio vrlo jaki otpor, jedan put, drugi put i treći put je Rio otišao gore. Isto tako, budući da je bio jaki otpor, jaka je podrška. Ali kako smo tu podršku izgubili, sada je opet jaki otpor, što se pokazalo upravo ovih dana gdje je Rio ko da se zabio ovdje i odbio niže. Ovo tu su ostalo njegove ključne cijene koje treba gledati naravno kada probije tu zonu, no naravno da ne bude sve onako u nekom crnom tonu. Ono što je dobro trenutno, ako gledamo samo ovaj potez od Rio,
dakle samo ovaj tu. Ako uzmemo Fib Retracement alat, vidite da je u biti ovaj potez on testirao 0.618, oko 25 centi. Tih 25 centi cca je izrazito još jedna jaka podrška, što vidite i ovdje da je dosta bilo kretanja cijene oko tih cijena i ovdje. I naravno sada kad se spustio Rio ovdje prvi put je bio otpor i sada ga testira odozgora kao podršku. Ono što bi svakako bilo preporučljivo da Rio ostane iznad ovih cijena, dakle nema veze ako ode koji cent niže, ali da ne zaključuje veće vremenske intervale ispod recimo cca 23 centa, jer onda će i ovo postati njemu novi otpor i onda idemo iz početka, pa će imati dvije jake ključne cijene kao otpor uopće da bi se mogao kretati dalje gore. Naravno, može se puno toga promijeniti preko noći, što se kaže. Vidjeli ste da altcoini, pogotovo ovi manjeg market capa, mogu prilično eksplozivno odraditi, a znali su i puno veći kada dođe i ako dođe pravo vrijeme za njih. No, treba uzeti u obzir isto tako da što vaš altcoin se ljepše popne, tako stepenicu po stepenicu do tog finalnog skoka, to je naravno veća šansa da će i bolje odraditi. Jel' tako? Dakle, vidite kako je to Rio odradio u 2023. na 2024. Prvi zalet, pazite, ovo je 1, 2, 3, 4, 5, 6 tjedana za redom, onda se tu malo zaustavio, gradio bazu i onda još novi skok. Dakle, ovo je bilo prilično onako lijepo. Kad bi to Rio recimo sad tu postavio pa do onda zadnjeg skoka, onda bi to bilo puno bolje, ali što je tu je. Dakle, nije najbolje, ali nade ima, no definitivno za početak želimo da obrani ovu cijenu između 23 do 25 centi, makar na većim vremenskim intervalima. Eto, toliko od mene. Toliko od mene za danas. Ako vaš altcoin slučajno nije bio u ovom videu, pokušat ću ga staviti u sljedeći. Ako ga ne bude ni u sljedećem, ostavljajte opet komentare, pišite. A kad vidim da neki komentar dobije više lajkova, to znači da i ljudi žele takav coin, da ga izanaliziramo. Isto tako, članovi kanala su još prošli tjedan u live-u dobili odgovore i analize traženih coina, pa ako želite kanal podržati članstvom i imati prioritet kod tih nekih željica, analizica, onda svakako provjerite više o članstvu u opisu videa. Pišite mi i dalje što želite vidjeti na kanalu. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal. Hvala na vašem vremenu i do nekog novog videa. Pozdrav!